Kao što vidite, ovdje se nalazi nova sezona u Brawl Starsu, a ja nemam više para, buraz, ali morat ćemo je kupit. Lupite like jer ako skupimo 2000 lajkova kupujemo brawlera koje mi vi napišete u komentare. A mi idemo opet potrošiti 12 eura i evo nam cijeli Brawl Pass plus. Isuse, došli smo do 24. tijera, skoro do ovih 1000 tu, ok, to će biti jako dobro. Ajmo krenuti na otvaranje ovih tu gluposti svih, 1500 blinga, znači imamo hrpu blinga, kupit ćemo u ovoj epizodi neki skin, znači kunem se, dajem svoje srce da ću kupit skin, kužiš. Uglavnom idemo na prvi starr drop koji daje rare. Naravno, zašto bi ja dobil išta bolje nego rare, očito sam to zaslužio. Epic, odmah epic, to je brutalna stvar i epic smo dobili, daj mi neki skin barem. Grom, smrdiš buraz. Kaj, reaches unlimited, kupit ćemo skin za Mica i to ovaj od 5000, Isuse kako je dobar. Pazi ovaj skin, kakav skin, aju, daj pozam se. Koliko coinsa, to mi daj, bože moj dragi. Idemo rare, opet smo dobili glupi rare. Niko neće rare-ove ono, koji nije jasno više. Epic mi već paše, zato jer dobijam opet coinsa i coinsi mi uvijek trebaju. Znači nemam leba da upgradeam brawlere ono. Idemo na novi starr drop, super rare, daj mi jedan, ja bi jedan mitik barem onak, jedan za poslanicu. I ovo mi treba i ovo, sve mi treba, daj mi sve. Isuse, 1000, pa nije loš ovaj Brawl Plus. Daj mi, aaa, shit. Idemo, nova nada, daj mi nešto pametno, ništa. U emocije Sina Duha Svetog Amen. Ime, daj mi nešto, nešta mi nećeš dati. Uaa, poludi ću. Pokušaj broj 396. Idemo, rare, kako dobra igrica. Kao što vidite, fali mi samo 3 trofeja i dobit ćemo još jedan legendary starr drop, a mi idemo isprobati ovaj brutalan skin. I još imam u planu kupit hypercharge za mog dragog Leona, tako da to ću sve obaviti. Ja se nadam da ću imati dovoljno golda u ovoj epizodi. Da, ovo je bilo jako bolno, nadam se da će biti više sreće u ovom gameu, zato jer ovaj skin, znači kida, daće mi sad sreću. Kako sam umro, znači game je trajao 12 sekunde i manje, doslovno. Imamo uvijek nade, mi vjerujemo da možemo to pobijediti i skupiti više tih 30.000 trofeja, ali ovaj tu lu mi se ne sviđa, jako gay brawler. Evo ovih seljačina tu sad, 30 ih je doslovno, znači ne znam kaj da radim. Ubili su jednog Mica, to je jako dobro. Mrzim kad igram protiv Mica, a ja sam Mico, znači najgori osjećaj ikad. Fuck, Edgar je jako bolan. Jako bolan može biti Edgar. Ovaj gore me ubije za doručak doslovno, ja mislim. Ali, fuck, ne, bježi. Kako sam sad pobjegao svima, ja ne mogu vjerovat. Moram se skoncentrirati, zato jer je jako teško. Znači imam 7000, imam onak 700 trofeja na ovom liku. Idemo ubit Leona, kako smo ga razvalili sad, znači ovo nisu istine. Pogodil sam da je tu, naravno da ćemo poleti, zato jer je to njegova ulta, znači prejaka, premoćna, presnažna. Ok, tu je fucking Edgar, mi ćemo se sad dićemo se, ali još malo, daj molim te da se pobije neko. Kaj, frajer me zarobio, ja sam majmun, frajer me zarobio, ja nisam mogao dići se. Idemo na starr drop broj 1.000.000 i super rare, dobit ćeš ti. Hajde, barem gameovi, tu su nade, znači ima u gameovima puno toga mogu kupiti. Ali ja došao sam u ovaj video da dobijem neki brutalan mitik, jer sam rekao. I dobit ćemo novog brawlera, ali ne, dobit ćemo skin za Maxa. A dobro, ajde, skin uvijek dobro dođe, ali Maxa niko ne koristi. Dobro, nemojte se uvrijediti vi koji koristite, jer ja ne koristim, kao što sam rekao. Otvorit ću laktom ovaj starr drop sljedeći i molit se da ću dobit neš. Epic! Ne seri! Aaaa, lakat je dobil epic. Kao što sam rekao, kupujemo hypercharge za Leona, imamo i taj hypercharge, znači ne mogu vjerovat. Gledajte sad koliko ljudi imam na hypercharge-u, 1, 2, 3, ovo je sad bomba, idemo ga isprobati. Uglavnom, htio sam vam ispričati u ovom gameu jednu priču kako sam ja to slomio ruku, točnije rame. Znači, ja i moj brat Filip Dejanovic the Secret, svi ga znate. Znači, bio sam ono možda 7 godina na ljuljašci i on se ljuljio i skako s nje, dobro. I što znači da je mene nagovarao da ja skačem, ja sam bil mali, znači to doslovno nije bilo moguće. I ja se ljuljam i on mene gurne. Ja buraz razbim rame, tako umreću. Imao sam gips ono oko prsa skroz na trbuhu i leđima, umro sam. Znači nikad mu to neću zaboraviti. Ok, idemo se vratiti na ovaj game, nadam se da ovo moguće sad pobijediti. Ali kako umru svi, znači zašto svi tako loši? Sad ćemo mi, gledaj sad ovo, znači nevidljiv sam i pazi sad ovo, ode crow i ode i daj na majke Isuse kako jak! Brawler lik, ovo je broken! Ja ne vjerujem, ovo je jako broken. Idemo opet, gledaj sad ovo. Kako broken! Ja ne vjerujem. Pazi sad ovo! Kako broken brawler lik, znači hypercharge i malo ovog invisibility-a sa girovima, znači puno sam brži. Ovo je fucking jako broken. Ne seri, gle ovo, 1000 kredita, fali mi još samo 600 za Amber, čekat ćemo tih 600 i uskoro imam za Amber, snimit ćemo i taj video. Znači idemo sad rare, super rare, ništa rare glupi ono koji svaki prosječni čovjek dobi rare svaki dan. Kao što znate, u prošlom videu otvorio sam svoj klub, evo ima 30 igrača, pozdrav za sve ove tu ljude. Znači bolestan klub, ko još nije neka uđe ako ima mjesta. Čak smo 162. u Hrvatskoj. Hvala vam ljudi od srca. Idemo isprobati ovog moćnog Cordeliusa. Čijemo ovaj gadget koji skače, pošto nemam odključan onaj drugi bolji. Bam, bacamo ga u duel i možda sam im čak pomogao, hoće biti gol. Skoro. Ovaj frajer ima 7000 helta, znači koji ti je vrag, daj se malo dobi, evo da, dobio se frajer. I ovog smo sad 1v1-ali, lik ja njemu ne mogu apsolutno ništa, tako da bolje da se ja kempam. Ubit ćemo ga, to je to, frajera smo demolirali smo ga. Ovog sam uhvatio, to je to ovog, znači frajer je kreko igricu, kako mi malo fali, sad skoči, preskočio sam mu i frajer me nekak stano, znači ne znam. Ok, i ovo je sa 100% gol, znači ako sad ovo nije gol, ja ne znam, brišem igricu. Gle, ovo ne mogu pogoditi nikog, zapravo mogu i doslovno sad sam napravil double kill sam napravil i još ću zabit gol. To je to, zna se ko je najbolji. Gle sad ovo, sad ću ga preskočit i ubit Sandy, ubim Sandy, lagano. Ne, fullo sam ga. Sad ćemo prvo zadržati loptu i to je bilo to od ovog gejma, znači razvalio sam taj jedan gol moj, znači pobjeda. Opa, evo ga, hitali smo tih 30.000 trofeja, napokon ljudi moji, idemo sad se baciti na otvaranje ovog legendary starr dropa. Ostavi like da kupim novog brawlera. 3, 2, 1, molim te, nešto dobro i star power. Sabi! Skrište se, nešto razbit, aaa! Sad ću sve krekat, ono, znači umreće iz prve, glavo! Lik, doslovno smo ih uništili. Gle sad ovo, nećeš očekivat da sam tu i preskočio sam frajera i ubio sam ga. Dođi kolet, molim te, nisam ga uspio zahvatit. Ali naravno da sam ga ubio jer zna se Miko još s ovim skinom prejak lik. Doslovno, gle sad ovo, bam, i sad zaletim se i skočim i ubim ga. Znači prejako. Idemo na ove tu mangupe, idemo sad na njih. Preskačem ih sve i ubijam za pobjedu i to je to. Prejak je, baš je, glega. Pa je sad ovo, Rey, daj mi nešto dobro za... Super kraj. Kao što sam rekao, ako skupimo 2000 lajkova, kupujemo novog brawlera u sljedećem videu. A do tada pogledajte ovaj video Brawl Starsa.